pozdrav poštovani gledatelji sportske televizije, evo nas u Rovinju u dvorani Valbruma. Ja sam Marko i biti ću s vama za ovaj prijenos. Prijenos finala rukometa sveučilišnih igara. Igraju dva sastava u finalu, sastav Zagreba i sastav Osijeka. Ali evo da predstavim sukomentatoricu. Adriana Prosinjak, najbolja hrvatska igračica 93. također i prvakinja Mediterana iste te godine, trenutačno trenerica ženskog rukometnog kluba ZAMT. Dobar vam dan. Dobar dan i lijepi pozdrav svim ljubiteljima rukometa. Kakva su očekivanja, ovo ipak, pa recimo poluamaterska natjecanje, poluamaterska disciplina, što mogu naši gledatelji očekivati danas za ovu utakmicu? Pa gledajte, pošto su ovo, to su studentske igre i sigurno da ovo, ovdje ima i djevojaka koje su nekad igrale rukomet i više se ne bave rukometom, u principu to su sve igračice još uvijek aktivne. I ja vjerujem da možemo očekivati danas jednu veoma zanimljivu utakmicu gdje možemo reći da je blagi Zagreb, sveučilište Zagrebačko, jer je najbrojnije i uvijek može izvući najveći broj tih igračica, ali kažem, u svakom slučaju jednu dobru rukometnu predstavu. Spomenimo da su Zagrebčanke u polufinalu odigrale protiv Splita i dobile 36-18. Marina Sličković bila je najbolja strelkinja zagrebačkog sastava, dok je Lucija Ercegović sa istim brojem pogodaka 6 zabila najviše golova za Split. U drugom polufinalu sučelile su se Osjećanke i vaše Riječanke. Osijek je dobio 24-22, Ivana Zira i Dejana Milosavljević su bile najbolje strelkinje sa 6, odnosno sa 8 pogodaka. Da, i evo danas za treće mjesto, isto veoma visoki rezultat, Riječko sveučilište pobijedilo Splitsko. Znači u ovom trenutku Split je tu došao u nekako najamaterskim sastavom. Ovo jučerašnje zaslužena više nego zaslužena pobjeda Osijeka. Jedno opuštanje djevojaka Srečkog sveučilišta i puno promašenih zicara u drugom dijelu donijeli su do toga i doprinijeli da favorit jučerašnje utakmice, to smo bili mi, nije pobjedio, i svaka čast djevojkama iz Osijeka i evo nalaze se u finalu. Kažem, to je bilo puno zanimljiviji meč od ovog prvog, gdje su izrazito favoriti bili, to se rezultatski vidjelo sveučilište u Zagrebu. Evo, igračice su već pomalo i izašle na teren, predstavljaju se, pa možemo ih eto i mi predstaviti. Zagreb igra u ovim svjetloplavim dresovima, tu su Mara Budić, Ana Čagalj, Marina Sličković, Petra Dičak, Leonarda Kapetanović, Lucija Marijančić, Andreja Šimara, Kristina Prkačin, Ivana Kirin, Ines Lisjak, Doris Kren, Dora Lukić, Ana Marija Galić, Ena Zagorščak, Josipa Bebek i Hana Laptoš. Pardon. S druge pak strane, kod Osjećanki tu su Magdalena Brkić, Marina Putnik, Nikolina Jurković, Klara Balatinec, Iva Lijović, Marija Matasović, Lidija Bošnjak, Jovana Vuković, Ivana Ziru, Ivona Guskić, Marija Dragojević, Marija Milanović i Ivana Anić. Što se pak suračke dvojke tiče, Josip Gagula i Mirko Zorko, obojca iz Zagreba, danas će ovdje dijeliti pravdu što se ovog finala za djevojke tiče. Tu su još i Igor Emanović iz Štivica kao mirač vremena, te zapisničar Damir Prelčac iz Zagreba, dvojac koji također odrađuje vrlo odgovoran posao. Malo po malo sve se ovdje spremilo za početak utakmice. Mara Budić će startati za Zagrebčanke, tu su još s brojem 17, Josip pa Bebek, pa s brojem 4, Petra Dičak s brojem 13, Dora Lukić s brojem 11, Ines Lisjak. S druge pak strane kreću Osjećanke, prvi napad započela je Nikolina Jurković. Pa da vidimo sada kako će igrat djevojke koje su bile dosta dominantne u tim polufinalnim duelima. Što se ova dva sastava tiče, Zagrebčanke i Osjećanke su se sučelile već u grupnoj fazi u tim kvalifikacijskim duelima za nastup na ovoj završnici.
i momčad iz Zagreba je slavila 27-16, tako da eto, možda danas Osjećanke imaju priliku i za nekakav uzret, za nekakav revanš. Pa sigurno da uvijek postoji dok se igra prilika za revanš. Kažem, makar mislim da su ovo Zagrebčanke izuzeti favoriti ove današnje utakmice, jer ovo sastoji se zapravo sve igračice u ekipi Zagrebačkog sveučilišta su aktivne igračice, aktivne rukometašice, dok u Osijeku ima njih 4-5 koje su završile sa svojom karijerom rukometnom, koje se rukometom prave rekreativno. Tako da, kažem, sigurno da je Zagreb favorit, ali favoriti ne pobjeđuju uvijek. Jučer su Osjećanke stvarno s puno srca i želja odigrali utakmicu, ja vjerujem da će i danas, tako da... Evo, i dobro su startale, povele, Lidija Bošnjak da. Zabila je prvi pogodak na utakmici. Da. Sada da se još uspiju Bošnjak je obraniti. Igračica Osijeka. Osijek koji je do lanjske godine igrao prvu hrvatsku rukometnu ligu žensku. Tako prvi da to je jedan iskusan, dobar i kvalitetan igrač. Inače, najbolji igrač u ovom Osijeku je ova djevojka sa brojem 9, Ivana Zir. Jer, zaradila sada žuti karton zbog prekršaja. To ona im je najkvalitetniji u ovom trenutku igrač. Ona je bila i najbolji strjelac tog polufinala sa 6 pogodaka. Da. I kreće novi napad za Osijek. Lidija Bošnjak pa Ivana Ziru koju ste i istaknuli kao jednu od glavnih poluga Osijekove igre. Ziru i Bošnjak. Bošnjak se pokušala zapiknuti u sredinu, ali rezultiralo je to pogreškom i sada se Zagrebčanke pokušavaju brzo otvoriti. Ana Marija Galić malo je ispala lopta, tako da sada usporen, zaustavljen napad. Ići će na jedan organizirani. Da, uspjeli su se djevojke iz Osijeka vratiti u obranu, zatvoriti polukontru, što ste rekli sa tom tehničkom greškom Zagrebčanki, i ovo sad idu umira napad, da vidimo. Diže se, lijepo izvedeno, lijepo križanje, samo što je Petra Diček promašila cijeli gol. Zagrebčanke malo izgleda da im treba vremena da uhvate ritam u napadu. Vjerovatno tome igra ulogu što Osjećanke igraju dosta aktivno u obrani u ovih da, prvih sigurno. Par minuta. Da, sigurno. To su prvi minute utakmice, onda je to uvijek kao ovo ono ispitivanje snaga i malo dok se još ugriju djevojke, dok povežu konce, ali vjerujem da će, kažem, kako utakmice ide, igrati sve kvalitetnije. Dobro, kombiniraju Osjećanke, dobra križenja, štete što ovaj napad nije prošao. Izvrstan okret, sama ide do kraja i završava akciju Marija Matasović. Bilo je tu možda i prekriša, da, još i žuti karton dobila s brojem 4 Petra Dičak, sada po dva, odnosno po jedan žuti karton, dva sve ukupno. Igračicama, da. To je običaj, naravno, u početku za takve faulove, da dijeliti žute kartone. Jer, i onda nakon toga, nakon tri žuta kartona, već počinju i isključenja. Po dvije minute, a kažem to, za sad nijedan prekršaj nije bio te naravi da bi toliko grub, da bi ga suci ocijenili kao prekršaj za kaznu dvije minute. Još jedan neuspjeli napad Zagrebačke momčadi i Osjećanke se sada imaju priliku odlijepiti na više nego solidnih 3-0. Opet izlazak u prazno i sada prekršaj s brojem 13 radi Dora Lukić. Zagrebčanke u 6-0 formaciji, ako se ne varam. Tako je, da, 6-0 formaciji sa izlaskom, vjerojatno i oni znaju da je ovo najopasniji igrač, da na nju treba posebno izaći. Evo, iznenađujuće, poveli su Osjećanke 3-0, evo 3-1. Dobro, brza, munjevita kontra. Malo su, pošto igračica Osijeka ima i manje, tako da oni su, sigurno njihova taktika za današnju utakmicu bit će što više umrtiti igru, ići što više na dugačak napad, dok Zagrebčankama takva igra neće pasati, njima bi više taj odlazak i brza igra kontre, polukontre. Kažem, ali u ovom prvih 5-6 minuta totalno su se podredili igri protivnica i to je Osijek znalački iskoristio. Opet se ide priprema napada za Ivanu Ziru. Ziru, da.
još uvijek ona, ali pod prekršajem. Deveteras, da, za Osječanke. Jurković. Inače, igračice Lokomotive sastavljene su, kako vidimo ovdje, iz 3-4 zagrebačka kluba, znači to je ovo Trešnjevka, Lokomotiva, pa zatim iz Sesvete, Dugo Selo. Kažem, to su sve aktivne igračice i to su sve naši dobri prvoligaški timovi. I sigurno da je ovo i kvaliteta nekakva na njihovoj strani, jer s druge strane, evo, po ovome što smo dobili, 6 igračica iz Osijeka nisu više aktivne rukometašice, znači studentice koje se rekreativno bave rukometom, osim ove Ivane Ziru, znači rekli smo zatim broj 7 Lidije Bošnjak, vratarke Brkić, Magdalene Brkić i Marine Putnik s brojem 2. Sve ostale su igračice i ovaj Jovane Vuković koji igra za Beli Manastir, sve ostale igračice su igračice koje nisu više aktivne. Još jednom Lidija Bošnjak postiže pogodak, nisu je ozbiljno očigledno shvatile igračice Zagreba. Evo i spašamo Mara Budica jednom prekrasnom intervencijom. Ovo da se Osječanke ne odlijepe na 5-1. Što je sigurno lijep rezultat za njih i ovo, Zagrebčanke će definitivno morati podići svoj nivo igre da ako bi htjeli stići. Kreće sada dobro križanje, ali isto tako i blokadu zarađuje Leonarda Kapetanović. Okuražila se, htjela je šutirati, ali zaustavljen njezin pokušaj. Sara, dobro odigrano na krilo. Još jedan pogodak. Dobre Lukić i opet jedan lijepi zgoditak. ...4-2, prednost za igračice u tamnoplavim dresovima. Osijek kreće u novu organizaciju napada preko Marije Matasović i Ivane Ziru. Kreću sada sa križanjima. Bošnjak još jednom je ostala na šutu na 9 metara Ziru, ali još jednom gađa neprecizno, još jedan pokušaj preko gola, tako da ona ostaje na jednom pogotku. Neopreznost u vođenju, da, evo žale se igračice da im se kliže lopta, jer stvarno jako je vruće u dvorani, sparno je, a nalijepljena lopta se onda znoji i stvarno postaje kliska, nekad to lijepilo koliko koristi, toliko i šteti. U ovom trenutku izgleda da imaju igračice Sveučilišta iz Zagreba više problema sa prijemom i hvatanjem lopti, dosta im je ti lopti ispalo, već jedna treća tehnička greška što se tiče samo hvatanja lopte. Osječanke su se nekako izgleda bolje prilagodile ovim uvjetima, sada praktički prvi put da su pokušali odigrati ovdje na lijevo krilo za Ivonu Guskić, koja nije uspjela iskoristiti višak. Ide Sara sama i vratnica se ispriječila Lidi Bošnjak, ništa od njezinog trećeg pogotka, a opet se pokušavaju brzo Zagrebčanke otvoriti, ali lopta ide iza leđa Josipe Bebek, s time da je vraćeno na 9 metara. Još jednom Kapetanović pokušava sama i ovaj put treća sreća, ovaj put iz trećeg pokuša uspjela. I to je igra zabiti. koju mora Zagrebačko sveučilište da forsirati tu brzu igru, jer kažem, izgledaju mi svježije i odmornije i više ih ima, kažem, više su to igračice koje imaju više snage jer su aktivne. Moraju s tom brzom igrom ići na to da što više izmore protivnika. Suži sada prekrišaj u napadu, probijanje Ivane Suđeni Ziru. Suđeni probijanje Ivane. A na drugoj strani brani Brkić. Jedan na dva je sada pokušavala stvoriti višak. Odlično zaustavila. Guskić. Lisijak i Dičak u suradnji lijepo su zaustavili. Sada je na poziciji srednjeg Ivana Ziru. Izašla je malo odmoriti Marija Matasović iz igre. S brojem 13. Ivana Anić je ušla na njezino mjesto. Upravo nema loptu Anić, pa na krilo Guskić Anić. Još jednom za Ziru koja se raširi na stranu, ali u prvi put pokušava pogoditi Jovana Vuković. Što naravno lako zapravo zaustavlja Mara Budić. Mara Budić je stvarno, ja mislim da je nakon
nakon Podravkinih vratarki, vratarki Lokomotive, tu prvi je redu mislim na Kapetanović i na Piljević, Nemara Budić ove sezone, sigurno treći vratar u Hrvatskoj, odličnu sezonu je odradila, puno obrana po utakmici, u svakom kolu imala, stvarno da je jedan izuzetno kvalitetan vratar. U međuvremenu Zagrebčanke nisu uspjeli odigrati još jedan napad, barem ne uspješno. Dora Lukić, proigravanje iza leđa, ali malo, nažalost, neprecizno, tako da ostaje 4-3. Propustile su šansu za izjednačenje, a s druge pak strane Marija Dragojević propušta šansu odvesti Osijek na plus 2. Ponovno brza tranzicija, opet brzo loptu prenosi Leonarda Kapetanović. Ali Ines Lisijak neprecizna. Kažem, imaju nešto problema sa loptom rukometašice Zagrebačkog sveučilišta. Lopta je vjerojatno skliska, pošto je jako vruće i sparno u dvorani. To ljepilo, kažem, nekad i više šteti nego da koristi i morat će... Ovo je izvrstan potez. Lidije Bošnjak iskoristila inerciju protivničinog tijela. Lijepo se okrenula oko nje i zabila. I još odmah pokušaj brzog centra, koje je ovo novo pravilo koje je zaživjelo već par godina, izuzetno puno i puno ekipa upravo pokušava na taj način zabiti gol. Evo sada dobra akcija, opet odigrano na lijevo krilo, gdje je još jednom sigurna u realizaciji Dora Lukić, njezin treći pogodak. Tri gola od ukupno četiri zabila je ona, Kapetanović koja je i najzaslužnija za te brze promjene, je zabila jedan. A na drugoj strani još jedna obrana iz prostora, ako se ne varam, sada i žuti karton. Tako je, dobro proigravanje na pivotmena, nisu stigle zatvoriti. I sedmerac za ekipu Osječkog sveučilišta. Izvešće njihova najbolja igračica, Ziru. Se naravno malo i obrisati, pod dosta sparno, dosta toplo, tako da, što ste i spomenuli, da. Dosta da, mora kondenzira se. Voda. Da. Ziru ili Budić, Ziru gađa kroz oči. Bodre, hrabre jedne druge igračice i Osječkog sveučilišta i Zagrebačkog. Kapetanović još jednom vižljasta, brza, neugodna, agilna. Jako, da. Ali evo idu ovo, griješe, neće forsirati selekcija Osijeka kontru i polukontru. Oni imaju vjerojatno dogovor sa trenerima, svoju igru. Znači, na sigurno otići do postavljeni napad i odigra što duže, jer kažem, nisu ovo sigurno fizički tako dobro spremljene kao igračice Zagrebačkog sveučilišta. Još jedan okret Lidije Bošnjak, očigledno njezina specijalnost, gdje na taj način lomi protivničke igračice. Izgubljena lopta, ide Ana Marija Galić u kontru, Galić kroz noge Magdalene Brkićevo i njezinog prvog gola. I evo, nakon skoro 15 minuta igre prvog izjednačenja, 5-5. Da, sigurno da će na taj način su djevojke iz Zagreba pokušati iskoristiti svaku grešku u dodavanju ili presječenu loptu sa brzim kontrama, sa pokušajem da zabiju onako kako mi kažemo najjeftiniji gol, znači bez puno umaranja, u odlazak u kontru jednog igrača. I morat će Osječke rukometašice, lijepo prebrojavanje, ali određena intervencija Mare Budić. Ipak je Kapetanović vratila loptu u svoj prostor, u prostor svog vratara, i lopta je za Osijek. Još jedan napad za Osječanke, prošli nije uspjela završiti Guskić, koja je išla praktički oči u oči sa Budić, ali Budić, kao što ste i rekli, izvrsno brani i danas i cijele sezone. Opet Bošnjak, pa se sada vratila na svoju poziciju Marija Matasović, s brojem 6 na poziciju srednjeg. Anić je opet izišla iz igre.
A to znači da se na poziciju ljevog vanjskog vratila Ziru. Opet dobra kombinacija Osjećanke, sada je sama ostala na crti Marina Slišković. Odnosno, pardon, Nikolina Jurković. Da, lijepo, lijepo. Nespotreno reagirale Zagrebčanke. Oba dvije igračice su izašli na Guskić i to je ona iskoristila s dodavanjem na pivotmena i lijepa realizacija. Koliko može igrati ulogu, jesu li možda Zagrebčanke podcijenile svoje protivnice s obzirom da su ih pobijedile već u tim kvalifikacijama, s obzirom na tu jučerašnju utakmicu gdje su pregazile Split? Je li moguće da su ušle s mišlju kao lako ćemo? Pa malo je, vjerojatno je moguće, teško je to sad procijeniti, ali vjerojatno su djevojke ovo neosporno postoji volja, želja, ali ono, ako nije i glava unutra, ako koncentracija nije maksimalna, sigurno da onda dolazi do ovog problema. Vjerojatno su malo pocijenile, ali vjerujem da će ovo, kako utakmica ide, sve ozbiljnije shvatiti, jer Osijek se da sam sad pokazao kao ozbiljna ekipica koja, kažem, zna šta želi i uštet. Lijepo je skočila, lijepo je prebrojila, ovo, šteta što je stala na crtu, ali evo, kažem, izuzetno, izuzetno požrtvovno igraju djevojke iz Osijeka i za sad su nagrađene i pozitivnim rezultatom. Lidija Bošnjak igra u oba pravca izvrsno, M razigrava, M zabija, M evo igra obranu, sjeće protivničke napade, ovo je moglo biti dosta opasno, odnosno Zagrebčanke. Zagreb mogli su laki gol postići iz kontranapada, lijepo, dobro su se djevojke iz Osijeka vratile. Evo kaže, njihova priprava napada traje dugo, pa sve do vrha pasivne igre, tako da, kažem, oni tu u toj fazi pripreme napada odmaraju i onda ovako nekakvim lijepim križanjem, proigravanjem, i mogu reći da ovo za sad taj njihov napad izgleda jako, jako lijepo, jako smisleno. Dobar pregled igre i Ivane i ove i Bošnjak, tako da one to koriste svog pivotmena, nesmotrenost lokomotive u obrani, statičnost, i za sad Osijek stvarno pruža lijepu igru. Kapetanović ponovno preuzima konce igre zagrebačkog sastava, Pazara Marijančić, još jednom Kapetanović. Nemaju rješenja Zagrebčanke, evo Zara izvrsnog poteza i Ivane Ziru u obrani. I ona osvaja loptu, osvaja posjed. Da, pokretljiva, jako pokretljiva obrana Osjećanki. Sad, evo, tražili su taj maut, upravo što kažem, djevojke vruće u dvorani, djevojke trebaju predah. Osijek je zatražio timeout i sigurno da će oni nastaviti u ovom svom ritmu dobre obrane, dugog napada, i tako da, evo, upravo s tim drže i pozitivan rezultat. Vidim ovdje i trenera Marko Čule, on je trener zagrebačkog sveučilišta, dok je službeni predstavnik Ivan Milinović. Što se pak osječke momčadi tiče, njih vodi Jelena Crnov, dok je Željko Bajsman službeni predstavnik. Prvi time out na utakmici, vidjet ćemo što su sada dogovorili sa svojim, što su dogovorile sa svojim trenerom, odnosno trenericom, igračice zagrebačkog i osječkog sveučilišta. Osjećanke mogu žaliti za propuštenom prilikom, imali su izvrstan ulazak u susret, ali Zagrebčanke malo pomalo stižu taj zaostatak. Da, uz puno manje truda i muke. Ali Zagrebčanke puno više griješe u toj fazi i obrane i napada. Jedinu ono pravu, dobro raspoloženu igračicu imaju momentalno samo u Leonardi Kapetanović i da morat će se i ovoj Dori Lukić, koja je, mislim, imala sve realizirano, 3 šuta, 3 gola, morat će se priključiti i ostale igračice. Zagrebčanke u kadru imaju i 3 igračice više koje njihov trener Marko Čule može koristiti, tako da i to može igrati ulogu. Svježina ima veću rotaciju. Pa to je to, da, sigurno da on ima veću rotaciju. Kažem, sve su to aktivne igračice. U ovom uvjetima gdje je dosta toplo u dvorani, gdje ipak su to studentske igre, ne smijemo smetnuti s uma da su djevojke
na kraju svojih sezona i igračkih i ovo da tu i, i studentskih, tako da tu i umor malo prisutan. Vidjet ćemo taj širi roster može sigurno dati svoj doprinos. Inače, kažem, Osijek, evo, vodi trenerica Jelena Crna, to je njihova, ja mislim, osječke najbolja rukometašica, dugogodišnji kapetan Osijeka i sigurno da pozna jako dobro svoju ekipu i svoju i djevojke u svom sastavu i zna da šta može i koliko koja pružiti i tako ih nekako i vidim mijenja svakih 10 minuta, osim ove dve najbolje se mijenjaju da bi izdržali tokom cijele utakmice. Bošnjak opet preuzima na sebe inicijativu, točnije onaj Ziru, a sada mali problemi za osječku igračicu koja je ostala ležati, Marija Matasović, moguće da je samo nezgodno pala, iako ne, podigla je nogu, tako da moguće da se radi o nekakvom uganuću gležnja ili nešto ili tako. Ili možda da, vjerojatno se radi o gležnju, možda je malo krivo stala. Mogli bi Osjećanke ostati već u ovoj dosta ranoj fazi utakmice bez jedne dosta bitne karike, ako ništa drugo, u rotaciji. Marija Matasović je uz pomoć suigračice malo šepucka, ali izaći će na svoje dvije noge van. Vjerojatno će se tokom utakmice još i vratiti, ovaj trenutačna bol, i sad dok je zglob još vruć topalo, ona će vjerojatno to izdržati. Sigurno svaka igračica koja nedostaje za Osijek je veliki hendikep, kažem, jer ih je malena rotacija i sigurno da je, a to je igračica koja je krenula u prvoj postavi, vodila igru kao srednji vanjski, da će im nedostajati, ali ja vjerujem da će se ona nakon par minuta vratiti u igru. Malo onog čarobnog spreja i... Tako, malo leda, malo čarobnog spreja, kažem, više. Trenuta će ne bolje nekad više nego... Kasnije se to ipak malo smiri. Bošnjak, evo sada i Guskić koja je ušla u igru umjesto ozlijeđene Matasović, no ovo je ipak neuspjeli napad. Još jednom se pokušavaju brzo otvoriti preko Kapetanović, koja se opet, evo sada, zabila između dvije igračice Osijeka. Tu su je zaustavile Ziru i Guskić. Da, dobro se igračice Osijeka vraćaju u fazu obrane, kažem. Dosta su usporili tu igru u napadu. Dugo to igraju, pokušavaju naći najbolje rješenje, ali se dobro vraćaju u obranu. Evo, lijepo križanje, lijepa akcija, znači široki križ, široko križanje sa povratnom loptom do srednjeg vanjskog koji se našao na poziciji lijevog vanjskog i ulaz Ivana Kapetanović. Jako, jako lijepa akcija. Leonarda Kapetanović, ispričavam se. Njezin drugi pogodak, a sada se pokušava nešto bržim napadom, nešto bržom tranzicijom Osjećanke. Stići sada one u zaostatku sa 10 minuta do kraja prvoga poluvremena, 7-6 Ziru. Pažljivo je čuvaju Zagrepčanke, tako da bez obzira što je zabila dva pogatka. Da, vjerojatno su se sad više koncentrirali na taj šut njen izvana. Kažemo ovo... Guskić pod prekršajem, tako da će biti novih 9 metara. I kako će utakmice odmicati, sigurno da ovo će... Moraju Osjećanke sada brzo završiti evo, napad, s obzirom da su ruke suraca podignute. A brza opet tranzicija. Par puta su ovo pokušavale. Budić, duga lopta naprijed ovoga puta za Lukić, koja uspjeva zabiti to svoj četvrti pogodak. Pola golova od zagrebačke momčadi postigla je upravo ona. Da, i išlo se prebrijavanje prema njoj na lijevo krilo, evo i sad iz kontre. Makar su jedno prve tri neuspješne bile u dodavanjima, međusobno evo sad jedna lijepa kontra, ali makar su Osjećanke opet bile izigrale obranu Zagrepčanke, samo što je ta lopta do pivotmena nije bila toliko precizna. Bošnjak Ziru, pa onda Guskić šalje na krilo. Marija Dragojević, svoj njen prvi pogodak. A na drugoj strani još jednom pod prekršajem Leonarda Kapetanović. Ali sve će biti u redu s njom. 9 metara. Nova šansa za nju da organizira još jedan napad zagrebačkog sveučilišta.
Kapetanović i Marijančić pokušava gurnut, spustiti loptu za Lisjak. Ali je suđeno probijanje Lisjaku u napadu. Znači krivo postavljanje, korištenje ruka u bloku, što u rukometu nije dozvoljeno, znači sprečavala igrača nedozvoljenim pokretom da je čuva, da je zaobiđe, znači ne smije kao pivotmen u bloku koristiti ruke i oduzeta je lopta Zagrebačkom sveučilištu. Sasvim upravljeno. Još jednom Ziru pa Bošnjak rašireno na krilo i iako je imala loptu Budić na ruci, Marina Putnik postiže pogodak. Sada opet mali problemi sa egzekucijom i završavanjem napada u Zagrebačkoj momčadi. I dva lijepa gola da sa krila, sa široke pozicije, Osjećanki. I kažem za Osjećanke, igraju svoju igru, igraju požrtvovno to što igraju i aktivno su. Evo sad je opet jedno lijepo križanje. Evo sad je pogodka Lucije, Marijančić. Marijančić, tako je, i ovo, kažem u pozitivnom su rezultatu, stalno su u vodstvu, imali smo tek jedno ono, izjednačenje. Zirupa još jednom za Bošnjak. Sve tri vanjske pozicije odradila u ovih 20 minuta, jedino još nije bila na krilu i na golu. I Ziru je ovdje omela taman dovoljno zagrebačku igračicu da joj ispadne lopta iz ruke, iako ona ovdje pogledava prema sucima i traži, čini mi se, prekršaj, ali... Ne traži da je loptu za svoj tim, jer misleći da je Ziru zadnja igrala tom loptom. Sudac je bio u neposrednoj blizini, sigurno je najbolje vidio. I to je ono... Oduzeta lopta najprije je bila Osjećankama zbog vođenja i sad je ona vratila i Ziru istom mjerom. Vođenje ispred igrača, stvar koja u rukometu treba koristiti što manje. Znači vođenje je nužno zlo, u rukometu što više lopti bez vođenja, treba se ubrza igra. A pogotovo kad ste ispred igrača, svaki malo iskusniji i spretniji igrač jako lako dođe u tu poziciju da može ukrasti loptu. Opet Osjećanke kombiniraju i još jednom se na 9 metara diže Ziru, no još jednom je neprecizna. Ne ide baš danas taj vanjski šut. Osjećanke, da. I evo prilike Lokomotivi da ovo izjednači rezultat. Evo ga. Preigravanje Lisjak na pivotmena. Izjednačenje. Sa 4,5 minute do kraja prvog poluvremena 10-10. Osijek ima još uvijek više nego izglednu šansu da na odmor ode sa prednošću. Šteta, ovo nije očekivala Nikolina Jurković. Da, dobro zamišljeno. Da, jako lijepo zamišljeno. Nije ona očekivala, ali nisu očekivale ni obrambene igračice iz Zagreba. Imali su sreće u ovom trenucima. I sad mogu postaviti lijep napad, mira napad za ovo dolazak u vodstvo 4 minute prije kraja. Kapetanović, Marijančić, Galić pa još jednom na krilo gdje je još jednom ubojita Dora Lukić. Veoma raspoložena danas Dora Lukić da ima 100% realizaciju. 5 njezinih udaraca i 5 pogodaka. I dalje vuče svoj momčad i dalje ona praktički sa svojim golovima drži Zagrebačko sveučilište na životu. Tako je, sad su prešli u vodstvo. Šteta za ovaj pokušaj Lidije Bošnjak. Sada kao da je Osjećankama ponestalo snage za križanja pa su zato počele pucati ovako možda malo i nerezonske šuteve. Tako je, čim ovo su odstupile od svoje ove igre. Znači dugog napada sa puno križanja, sa puno aktivnih zabadanja i pogledom prema pivotmenu. Čim smo došli u situaciju sa ta dva neprecizna, malo preuranjena, možda i ne šuta, odmah su ovo došli u problem realizacije i omogućili su evo sad u Zagrebačkom sveučilištu da sa ovim sedmercem se možda odlijepe i na dva razlike.
koje će biti prvo vodstvo Zagrebačkog sveučilišta, dva razlike u današnjoj utakmici. Šteti što bio prekršaj, bila je dobra obrana Magdalene Brkić. Uglavnom, Dora Lukić preuzima odgovornost, da vidimo hoće li dalje biti 100% nakon ovog udarca koji je bio na prstima, vršcima prsti, je to zamalo skinula Brkić, ali ipak ne uspjeva zaustaviti. Šesti gol za Lukić, Zagrebčanke imaju 12-10. Šesti gol za Lukić, 12. za Zagrebačko sveučilište. Evo ga, 2 minute prije kraja, uspjeli su se odlijepiti malo i doći na nekakav aktivni rezultat. Malobrojni navijači na tribinama, bude malobrojni, ali glasni, evo, daju impuls svojoj momčadi, te Ivona Guskić postiže svoj prvi pogodak na utakmici, smanjuje zaostatak. Na drugoj strani trese se okvir gola, još jednom Kapetanović brzo iznosi loptu, ali ne uspijeva zabiti. Pa kontra na kontru i još jednom Guskić, Sariju je krenulo. I u 10-15 sekundi dva brza pogotka za Osjećanke. 12-12. Odlično, da, iskoristili su zapravo jedno dobro prebrojavanje. Tamo je Guskić iskoristila na prolaz lijepom realizacijom. Neuspjeli brzi centar Zagrebačkog sveučilišta u rekontri izjednačili rezultat u nepunih, što kažemo, kažete 10 sekundi i evo popet su time out tražili su kraj, klupa, trener. Ne, pardon, nije Zagrebačkog sveučilišta. Ispričavam se što sam vas prekinuo, učinilo mi se da je odcurilo vrijeme, ali nije, nego je zapravo samo time out. Imamo još 60 sekundi do kraja prvog dijela. Egal, 12-12, sve u svemu jedna jako, jako dobra utakmica, borbena, jako, jako zapravo dobro igraju i Osjećanke. Zagrebčanke možda ne toliko, s obzirom na puno pogrešaka, jedna je i sad prethodila ovom timeoutu, dosta kombiniraju, ali nedostaje taj zadnji pas, taj zadnji pas, nedostaje agresivnosti, ja bih rekla čak i malo više borbenosti u igri Zagrebčanki, jer dosta olako dozvoljavaju da u napad u obrani budu prebrojane, znači s jedne strane na drugo ostavljaju dosta prostora za prolaz i ulaz i krila i pivotmena, i sad smo vidjeli Guskić tamo između dva igrača. A u napadu, osim Kapetanovićke, kažemo dobro prebrojavanje na lijevo krilo, nismo još uvijek vidjeli ni njihova dva vanjska s lijeve i desne strane u nekakvom šutu i realizaciji, ni desnog krila. Tako da mislim da Zagrebčanke bi, ako žele bilo što napraviti, moraju podići kolektivnu igru malo na viši nivo. Kapetanović, sada križas Lisjak. Učila se tu i Galić, pa Marijančić spušteno, ali sve to dobro prati Bošnjak. Biti će 9 metra. Ni Galić, ni Marijančić uopće nekako ne gledaju prema golu. Evo sad će. Evo, ko da smo je prozvali. Prozvali smo. Udak za Ana Mariju Galić. Galić. Njen prvi šut, njen prvi gol. Bošnjak sama ide od vratnice u sudca, u aut. A ovo je i prvo isključenje, 2 minute. Okuražila se Lidija Bošnjak, ako ne najbolja danas Osjećanka, onda definitivno jedna od najboljih. Povukla je, preuzela inicijativu u trenucima kada njezina momčad sa par sekundi do kraja gubi. Po svemu sudeći ići će se na... I to će sad izgleda Ziru šutnut. Da. U šteta. Ziru pokušava, da. Ali ne uspjeva i zabiti. Kraj prvog poluvremena. Da, ostale su bile 2 sekunde, imala je pravo na micanje noge, na okret, tako da je ovo... Šteta što nije uspjelo, bilo bi atraktivno. Evo, završava prvo poluvrijeme, ipak sa vodstvom Zagrebčanki.
Da, Zagrebčanke cijelu utakmicu gubile, cijelu utakmicu zaostajali, rekli smo da ne igraju baš najbolje, a na kraju, evo, nakon prvih 30 minuta, oni su ti koji imaju prednost, ali uglavnom ništa još nije gotovo. Osječanke, ako će igrati dobro kao što su igrali u prvom dijelu, nema sumnje da će biti jedna vatrena i borbena utakmica. Neću biti toliko hrabar pa predviđati tko će pobijediti, ali uglavnom, ako će biti ovako, onda nema sumnje da će pogotovo neutralni navijači imati šansu uživati u ovom susretu. To bi bilo to za sada, ostanite i dalje uz naš program, napraviti ćemo kratki predah pa se uskoro vraćamo i sa nastavkom ove prve od finalnih utakmica koje danas imamo priliku pratiti. Poštovani gledatelji Sportske televizije, slikom smo, odnosno i uživo smo u Rovinju, u Valbruni. Sa mnom je i za drugo poluvrijeme bivša hrvatska rukometašica Adrijana Prosenjak, a također i sadašnja trenerica ženskog rukometnog kluba Zamet. U prvih 30 minuta gledali smo jednu jako dinamičnu, jednu jako dobru utakmicu koja, nažalost, po Osječanke započinje u drugom dijelu sa minimalnom prednošću Zagreba, 13-12 za sveučilišnu momčad Zagreba, koja isto tako ima i prvi napad u drugom dijelu, ali odmah griješe, vuče Putnik kontru i... Da, Zagrebačanke su imaju igrača manje, ali je krajem, zapravo na kraju, zadnje dvije sekunde prije kraja prvog poluvremena isključena Ines Lisjak zbog prekršaja u šutu. I sad ovo, uspjeli su Osječanke presjeći jednu loptu. I kažem, Osječanke igraju jako dobro. Sa svih strana se kod njih i razvija igra i šutira. I s jednog i krila padaju golovi iz pivotmena. Prva dva, tri gola su s vanjske linije. Sad tu malo tu su uspjeli Zagrebčanke zatvoriti, ali Osijek odigra, stvarno igra lijepo, jednu lijepu svoju igru i drže rezultat u neizvjesnosti. Opet Zagrebčanke napadaju, točnije organizira im Leonarda Kapetanović napade. Lukić. Sad je ušla prvi put Kristina Prkačin, lijevi vanjski, evo igračica koja ima loptu. I evo, još jedne greške. Bila je u trenutku slobodna, ali odlično je obrana Osijeka izreagirala, presjekli to dodavanje sa vanjskog na pivotmena. Evo ga, još prestup, suđen prestup, opet je u prilici bio pivotmen. Opet se obrana Zagrebačko sveučilište nije dovoljno dobro pokretala. Nažalost, za Osječanke bio je prestup. Nažalost, nije uspjela kvalitetno odreagirati, a na drugoj strani dobar okret Dore Lukić, ali evo, ostaje na za sada 6 postignutih pogodaka, što je skoro pola golova Zagreba. Bošnjak još jednom lijepo rašireno na krilo i još jednom dobro reagira Marina Putnik. Malo s jednog, malo s drugog krila, malo iz sredine, buše praktički Osječanke sa svih strana Maru Budić. Tako je, ovo stvarno lijepo krilo u odličnoj realizaciji. Ovo, Mara Budić ima puno problema sa tim šutevima. Evo, konačno Zagrebčanke su kompletne, vratila im se isključena igračica. Sad je na poziciji pivotmena igračica broj 2, Ana Čagalj, rukometašica Trešnjevke. Ali agresivne su Osječanke, osjetile su da mogu, da nije to najbolje izdanje Zagrebčanki. Stvarno ovo lijepo igraju, požrtvo. Udarac sada u lice, odmah fair i korektno, Marina Putnik daje ruku svojoj protivnici, ispričava se. Uf, ovo je bilo neobranjivo za Magdalenu Brkić pod prečku. Tako je, jedan lijepi udarac sa Kristine Prkačin, svak neobranjivo. Makar su Osječanke dosta dobro odoljevale tom napadu, dosta pokretljivom obranom. Evo sad ide priprema napada koja će malo duže trajati kod Osječanke, tako da odmore od igre u obrani. I stvarno su disciplinirane, lijepo igraju i imaju pozitivne rezultate za sami. Ziru Bošnjak, pa opet Guskić.
Iz teške pozicije još jedan gol za Nikolinu Jurković. Da, izuzetno teška pozicija, lopta je već ovo praktički pobjegla, pošetovno u padu. Drugi uzastopni pokušaj sada s brojem 8, Kristina Prkačin, ali na 50% učinkovitosti. Iziru je na drugoj strani opet preuzela poziciju srednjeg vanjskog. Po svemu sudeći još uvijek se nije oporavila Marija Matasović od onog neugodnog doskoka što je krivo stala. Da, vjerojatno zgloboli, tako da trenerica sigurno neće forsirati da igrač da je uvodi u igru, da riskira bilo šta. I tako da su njihove tri najiskusnije praktički igračice, Ziru, Bošnjak i Guskić na tri vanjska, makar je Guskić krilo, lijevo krilo, ali evo za nuždu odigraće i na vanjskoj poziciji. Opet jedan duži napad Osjećanki, ovo bi mu uskoro moglo biti podignutih ruka. Evo ga. Žene, znači imaju još pravo na 6 dodavanja. Još jedan prekršaj nad Ziru. Kolektivno, momčadski, stvarno Osijek igra jako dobro, ali ovdje jednostavno nije bilo niti snage, niti dovoljno vremena za nešto više. A na drugoj strani Brkić brani. Ali biti će novi napad za Zagrebčanke koje su se vratile u obranu, nisu niti bile svjesne da je njihova igračica uzela loptu. Strah u kosti mora da im je utjerao trener, da kod svake lopte izgubljene se moraju brzo vraćati nazad. No dobro, i treba se uvijek vratiti nazad, naravno, ovo, to je bila i situacija gdje su one kao išle u kontru. Ovo je trebalo biti akcija pripremljena za šut izvana, za Prkačin koja nije dobro prihvatila loptu. Žestoka sada, čvrsta borba Ivone Guskić i Ane Čagalj. Izveden 9 metara i evo još jednog pogotka za Kristinu Prkačin. Da, prijašnje ovo akcije nije dobro prihvatila loptu, ali evo sad se sama izgradila sa promjenom pravca kretanja, fintom, poziciju u suradnji sa pivotmenom koji je odvukao igrača, poziciju za šut i lijepi gol. Dosta visoka, dosta jaka igračica, tako da Osjećanke ju teško, barem u ovih prvih par minuta, zaustavljaju. Dosta da. Lako si... Što da, uz pomoć svoj igrača, što sama stvara prilike. Tako je, visoka, čvrsta igračica Lokomotive. Tako da... Nikolina Jurković sada... Borbena, puno je to, već je ovo 40. minuta utakmice. Treba se boriti sa protivničkom obranom. I sigurno da joj nije lako. I da, malo i umor čini svoje. Bošnjak pa Ziru. I vjerojatno će opet doći u fazu pasivne igre, rukometašice Osijeka. Teško kad prekriša. Je igrač dođe do pozicije. Bošnjak još jednom gura loptu u sredinu, ali nije ju dobro prihvatila. Dragojević na drugoj strani, brzi protuudar i Andreja Šimara nema milosti. Andreja Šimara inače... Lijevo krilo Trešnjevke, evo ovdje vjerojatno u nedostatku desnog krila pokriva i tu poziciju, pošto Dora Lukić stvarno izuzetno dobro igra na svojoj poziciji krila. Isprika igračici Ivana Ziru, nije nego je Ivana Zirn. Tako je, ja tu djevojku dosta dugo poznam iz Osijeka i često s njom i komuniciram. I znala sam da je Ivana Zirn, ali sam mislila da je moja greška nekakva, evo isprika Ivani. Da, došlo do nekog tipfelera očigledno na službenom zapisniku. Pa je to. Uglavnom isprike. Tako je, ajde, Ivana nam neće to zamjeriti. Jako lijep, jedan 50 meraca.
kreće novi napad za Zagrebačku momčad. 16-16 nakon niti evo 10 minuta igre u nastavku. Opet silovit pokušaj Kristine Prkačin. Da, ovaj put nije imala sreće, pogodila je vratnicu, ali imala sreće Dora Lukić jer se direktno njoj odbila lopta. I uspjela izboriti sedmera za svoju ekipu. Došlo je sada do promjene što se vratarki tiče. Marija Milanović pokušava i uspjeva obraniti sedmerac Kristine Prkačin. Odlična obrana. Opet se bude navijači Osijeka. Prošli put kada su to napravili u prvom poluvremenu, Osjećanke su zabile dva pogotka u jedva nekih 15-20 sekundi i upravo tako nešto im treba i sada, ali ništa od gola. Gola prestupa, opet gol. Inače, jako, jako sigurna i dobra realizacija sa krila i lijevog i desnog od strane igračica Osijeka. Vraćen napad na 9 metara, još jednom Kapetanović, pa opet snažan šut Kristine Prkačin, ali... Ne, predstavljamo to već jedno četvrti, peti udarac, sve u istu stranu. Golmana u lijevu visoko, tako da... Vjerojatno će biti upozorana od strane trenera da malo i promijeni kut. Evo, igračica Osijeka opet u fazi napada, najprije dugotrajnom igrom oko zone. Pokušavaju malo se odmoriti i onda pripremati akciju. Bošnjak pa Zirn pokušava još jednom spustiti za Nikolinu Jurković. Omalena igračica. Evo neko, moram to podijeliti s vama, netko je bio duhovit na tribinama pa kada je napravljen prekršaj prije koju minutu nad njom je rekao nemojte baš nju, dičite na nju, ona je tako mala. Ali mala, robusna i čvrsto se bori bez obzira jako, na tu svoju... Jako, čvrsto i borbeno, da, jako... I sada crveni karton. Ne, dvije minute. Dvije minute za... Malo sam izgleda kratko, vidim pa... Za Čagalj, ovo zbog hvatanja u predjelu vrata Ivane. Zirnu prolazu. I evo, imaju prilike Osjećanke sa igračicom više realizirati napad. Da vidimo što su nam pripremili. Bošnjak još jednom su pokušali razigrati na krilo za Marinu Putnik. I nedopustivo da ovako pogriješe. Ljute se Osjećanke, stale su. Da, inače ovo... Desilo se to da je ovo... Igračica, taj sudac ocijenio da je ona to, taj prekršaj već izvela, tako da naknadno dodavanje na pivotmena ocijenjeno je kao čisto dodavanje koje je igračica Zagreba presjekla. Znači najprije... Op. U svakom slučaju šteta zbog te situacije. Ovo je duplo vođenje, znači dva puta vođena lopta. Krivo vođena lopta zapravo šteta jer i opet je bila u realizaciji. Strašno visok postotak realizacije krila lijevog i desnog Osijeka, ali je napravila tehničku grešku vođenja. Šteta sada za ove dvije situacije za Osjećanke. Imale su dobru priliku, dva napada koja nisu sa igračem više iskoristili. Da. Kažem, jedno je bila ta ocjena suca, a drugo su ovo one same pogrešile. Leonarda Kapetanović, znalački Prkačin. Čuva, iskusno čuva loptu, čeka da im se igračica vrati, isključeni igrač, znači sa čestim faulima, čekaju da im se pivotmen vrati u igru. Još jedan pokušaj, neće biti brzog otvaranja Osjećanki. Evo, Zagrebčanke su kompletne, vraćamo se na igru na 6-6. Da, Osjećanke mogu žaliti što nisu iskoristili dva napada, ni jedan od dva napada na čovjeka više. Marija Matasović pa Ivana Zidna, lopta ide u aut. Ajde, idemo
zabit, idemo zabit! Osjećanke izgledaju malo kao da su se ispuhale, nema više toliko energije, toliko dinamičnosti kao što je bio slučaj u prvome dijelu. Ili to možda jednostavno zato što su Zagrepčanke počeli igrati malo ozbiljniju obranu? Pa ja mislim da su se više to jako umorile igračice Osijeka, jer Zagrepčanke i dalje dosta to statički izgleda u njihovoj obrani. Matasović pa Bošnjak za Putnik koja je ispala, ali ubrzo je i osvojila loptu i onda Bošnjak ne uspjeva sladati Maru Budić. Ali je sedmerac pravilno dosuđen, ovo čisti sedmerac kao suza, znači prekršaj u fazi šuta nad Bošnjak i evo još jedne prilike za poravnanje rezultata. Ivana Zirn protiv Mare Budić. Osjećani na tribinama hrabre svoju igračicu koja nažalost ipak ne uspjeva zabiti. Da, čekala ju je Mara na crti. I evo ga odmah, kazna stiže na nerealiziran sedmerac. Očekala ju je Mara na crti, a Ivana je iz prve šutirala. Znači kad golman čeka na crti, tu treba malo više se nadmudrivati s njim. I ovo, nerealizirani sedmerac, odmah kazna i dva razlike za Zagrebačko sveučilište. Da, sve teže ove, igraju Osjećanke, umor je učinio svoje. Makar kažem, jako lijepo do sad, prvi 45 minuta. Jako lijepo su odigrali, disciplinirano, požrtvovno, borbeno u obrani, raznovrsno u napadu. Osjetila je trenerica Crnov da su njene igračice ostale bez ideje u napadu i da je pravi trenutak za odmor. I pokoj savjet, naravno. Dobrodošao odmor. Da se ove igračice koje su ponijele najveći dio tereta, Zirn i Bošnjak, još malo odmore i pripreme za ono što im slijedi, jer Zagrepčanke, bez obzira kažem što ne igraju nešto impresivno, imaju prednost, imaju vodstvo. Šteta za one dvije minute i početkom poluvremena i sada prije koji trenutak gdje nisu bolje odigrale igračice iz Osijeka, jer s igračem više morale su napraviti i one same više. Tako je, da, taj igrač više u napadu, znači uvijek je prednost za napad da pokuša zabiti gol, ali evo kaže, nisu iskoristili, ali vjerojatno je da neće se one predati do kraja, držat će ovo i morat će ekipa Zagrebačkog sveučilišta i dalje biti totalno koncentrirana, maksimalno koncentrirana da izbori pozitivan rezultat, jer ovo njih sigurno može i držati u igri ta dobra obrana. I onda Mara Budić koja je evo sad imala jedno dvije lijepe obrane i brza kontra, to je najjednostavniji recept s kojim će Zagrepčanke mogu doći u fazu gola. I naravno sigurne realizacije. Zirn pa Matasović. Vratila se ona igračica s brojem 6 koja je krivo stala u prvome poluvremenu. Na svu sreću za nju, za njezinu momčad, sve u redu s gležnjom. Da, zamijenila je Guskić koja je evidentno i prije pokazivala znakove umora, bravo. Šteta za ovo. Putnik u 100% prilici, ali ispriječila se još jednom vratnica. Da, nesmotrena je bila tamo na krilu, utrčala je igračica iza leđa. Opet dobra akcija. Vidjela Ivana Zrin, ali joj je spriječila je se vratnica. Da, tako, malo nepreciznosti. I opet ovo, omogućili su Zagrepčankama da odigraju miran napad za vodstvo od 3 razlike. Kapetanović i Prkačin ponovno kombiniraju. Prkačin kreće sama okomito. Bravo. I sjeće to Sara Dragojević, ali vraćaju brzo Osjećanke loptu.
Kapetanović još jednom ide Prkačin. Da, pokušavaju križanjima dovesti Prkačin u fazu šuta, ali preko sredine tu gdje je i najviše obrana Osijeka i gdje je sad odlično izreagirala njihova obrambena igračica izlaskom van. I naravno da Prkačin nije bila u povoljnoj poziciji. Zirn sada pokušava probiti, ide kroz sredinu gdje da, tu gdje su najčvršće i najgušće igračice iz Zagreba. Sama si je izvrsno sada stvorila višak Marija Matasović. Ali pod faulom uspjela je spriječiti, bila je Mara Budić koncentrirana, zatvorila je svoju prvu stranu. Zirn još jednom se ide na krilo i iz teške situacije opet Marija Dragojević, njezin treći pogodak. Dobro je Mara Budić pokrila taj prvi kut, ali ovo je jednostavno bilo preprecizno. Zirn osvaja posjed, brzi protuudar i biti će to prekršaj. Da, nerješiva enigma je danas ovo Marija Dragojević za Maru Budić. Nikako da joj uđe u šut. Jako, ovo je bio dosta teška pozicija, dosta maleni kut, ali izvrstan gol. Putnik i Bošnjak. Malo smo sada vidjeli od Lidije Bošnjak u drugom poluvremenu. Zirn iz okreta pokušava na jednu, na drugu stranu, ali ne puštaju iz čvrstog stiska Dora Lukić. Zirn pa Bošnjak ponovno. Zadrškom ipak se oglašavaju sudci. Evo i dvije minute, evo nismo vidjeli do sad puno u ovih zadnjih par minuta Lidiju Bošnjak, ali evo danas sad je jedno lijepo proigravanje na krilo. I prilika da realizira sedmerac. Dvije minute za Andreju Šimaru s brojem 7, a s brojem 7 za Lidija Bošnjak pokušava sa 7 metara. Bošnjak precizno. Odlično. Lijepi šut sa padom. Doći ono što treba kad je golman na crti, znači produžila je sebi fazu šuta. I evo Osijeka opet u neriješenom u egalu. I čovjeka više imaju, znači sad bi trebali izdržati. Bravo, u obranu. Moraju se obraniti, lijepo, što su napravile. Igra Osijek jako lijepo, stvarno, kažem, borbeno, požetvano u obrani, dugotrajno disciplinirano u napadu. Bošnjak i Zirn, pa da vidimo opet da li će sad biti preciznije i u ovome. Ovih dvije minute, da li će iskoristiti poziciju čovjeka više? Otvara se višak, ali probijanje suđeno Lidije Bošnjak. Uspjeli su se skupiti i zatvoriti tu rupu koja je nastala, s obzirom da igraju s igračicom manje. Uspjeli su se skupiti Zagrepčanke, u neverici ovdje gleda da, prema malo svojim suigračicama. Ovo, kažem, suci su bili tamo najbliži. Sada nešto brži i nešto bolji protok lopte kod Zagrepčanke, ali griješe, iako suci vraćaju na 9 metara. To su Josip Gagula i Mirko Zorko, obojca iz Zagreba. I lijepi lob Ane Čagalj. Opet s igračem više, Osjećanke ne uspijevaju zadržati netaknutu mrežu, opet se zapravo više muče kada imaju igrača više nego... Da, tako ispada da veći problem imaju kad su sa igračem manje, više nego 6-6. Evo sad na sreću vraća se igračica Zagrebačko sveučilište u igru. Da, ne, opet nisu realizirali, kažem, iz one situacije, suci su bili najbliže, sudili su probijanje. Bošnjak sad i ovdje je bila jedna nespotrebnost gdje su ostavili pivot mena samog. Još jednom stvoren višak na crti, ali
još stvoren prostor, prekršaj. Tako je, ovo, lijepo se izborila poziciju, opet Jurković na crti. Ana Marija Galić je skrivila prekršaj, iako nije baš impresionirana zapravo sa ovom odlukom. Sudca smatra da nije bilo faula, no uglavnom novih 7 metara i novi pokušaj za Lidiju Bošnjak. I sada kroz oči Mare Budić, polu visoko. Još jedan gol i može sada u ovim trenucima biti zadovoljna Jelena Crnova, koju smo imali priliku vidjeti prije koji trenutak. Da, može biti izuzetno zadovoljna Jelena kako se ovo igraju, trude njene igračice. Kažem, ovdje sad trebalo tu malo ispojiti, malo agresivnije, ali kažem, umor čini svoje. Ali mislim da može biti izuzetno zadovoljna kako se do sad odigrale njene rukometašice. Problemi s vođenjem lopte za Osječanke. Uspjeli su iskontrolirati, uspjeli su uputiti udarac, ali ne i zabiti. I onda kontra. Ovo će biti prekršaj i 2 minute za... Da, jako nesmotreno igrač u šutu, u skoku, ovo ne bi... Dobro, nije to, kažem, više ona nesmotreno reagirala nego sa nekakvom namjerom, ali kažem, ovo može to biti jako... Jako opasno za igrača koji je u šutu. Marija Matasović je zaradila 2 minute isključenja, a Galić preuzima odgovornosti i ima sreće. Puno, puno sreće. Da, ovo je sad stvarno bila sreća da se lopta odbije od vratara. Puno pogađaju danas igračice i jedne i druge momčadi okvir gola. Vratnice se svako malo tresu. Sad je Osijek sa igračem manje. Sad ćemo vidjeti kako će se ovo... Kako će odigrati u napadu, kako će reagirati obrana. Visoko agresivno ih sada prate i stišću Zagrepčanke. Faul je iznudila Ivona Guskić. Da, odlučili su se na... Odlučili su se na izlazak, ovo, ne, vraćaju se u formaciju 6-0. U jednom trenutku uzeli su flastera na igračici broj 9, Ivani Zrin. Evo je. Zirnali. Ona nije uspjela, ali evo opet malo sreće i sada na drugoj strani. Iz drugog pokušaja, znači lijepa obrana ovo, iz vanjskog šuta, ali odbila se lopta njihovom pivotmenu Osijeka i evo opet... realizacija. Nije. Ovdje postignut pogodak. Suđen faul u napadu. U napadu, da. Lidija Bošnjak, pa Guskić iz Zirne. Evo još malo će ekipa Osijeka biti kompletna. Znači, dobro su izdržali manjak igrača od 2 minute. Vreba povratak Nikolina Jurković, koja je u ovim trenucima ulazi natrag na parket. I ulazimo u zadnje 6 minuta sa jednim golom prednosti za Zagrepčanke, što nije nikakva prednost. To Osječanke sigurno već u ovom napadu mogu dostići. Bošnjak... U prvom koraku pokušava slomiti protivnica, ali ovaj put ne uspjeva. Šteta što nismo u drugom poluvremenu vidjeli onaj njezin okret. Par puta ga je iskoristila taj dribling u prvom dijelu. Da, ali kažem, ovo, da, već nema snage, već je to sad individualni pokušaj. Čeka se brisanje parketa. Jer kažem, dosta je vruće, igračice su znojne i naravno da se mora obrisati svako padanje na pod, jer to može biti pogibeljno i sklisko. Može doći do povreda. Obrisan parket i sada će Nikolina Jurković izvesti loptu. Zirn, pa još jednom Guskić. Morat će se brzo odlučiti za realizaciju, evo već su u trećem dodavanju.
na pasivnu igru, imaju još tri dodavanja. Rukometašice Osijeka. Zirn još jednom preuzima inicijativu i odgovornost, ali pogotka nema i onda opet brza tranzicija. Mat u tri poteza, duga lopta za Šimaru koja nesebično ostavlja za Doru Lukić, a ova postiže sedmi pogodak na utakmici, skoro trećinu golova svoje momčine. Dva brza krila, dva kvalitetna igrača, i ovo odličan golman koji odlično baca kontru i da, to je sigurno ovo njihovo glavno oružje u ovim trenucima. Sad ćemo vidjeti ko će dobiti isključenje, a neće. Niko. Solomonsko rješenje sudca. Brisanje parketa. 4,5 minute do kraja ovog prvog finala što se sveučilišnih igara tiče. Danas imamo još i razna druga finala. Da, ovdje je ritam poprilično pao u zadnjih desetak minuta. Puno ovakvih pogrešaka. Puno pogrešaka i više dekoncentracije. Evo, igračice Zagrebačko sveučilište imaju priliku. Umor uzima danak definitivno. Ma i vrućina, umor, kažem, puno je to i kraj sezone. I... Kapetanović i još jedno dobro kombinira. U širokom križu, sad će se pokušati napraviti višak i dobro. Nije uspjela doći lopta do pivotmena. Evo pasivna igra i... Vraćamo na 9 metara Kapetanović. Neko se odluči za šut. Imaju dva dodavanja. Gure loptu, forsiraju igru na crtu umjesto da pokušaju raširiti na krilo. I sada suđen timeout. Vidjet ćemo šta će se dogovoriti. Vjerojatno nekakav dvojni, trojni blok za šut određenog igrača, jer imaju samo još dva dodavanja. Sve su pokušavale sad igračice Zagrebačkog sveučilišta progurati na sredinu preko pivotmena, što je dosta teško. Nisu imali širinu napada, lako su im igračice Osijeka ulazile u faul. U svakom slučaju biti će zanimljivo vidjeti što su pripremili Marko Čule i Jelena Crnov za ovu samu završnicu. Manje od 3,5 minute preostalo je do kraja prvog finala dana. Finala rukometa u ženskoj konkurenciji. U 14.40 slijedi nam i finale u muškoj, pa nakon toga pratimo od tamo 4:30 jedan drugi sport, pratimo futsal, utakmica za treće mjesto. Futsal žensko finale na rasporedu je u 18.20, a muško finale je na rasporedu u 20 sati. Također iz druge dvorane imamo priliku pratiti to na preko našeg YouTube kanala, imate priliku pratiti utakmice košarke za treće mjesto, ženske i muške utakmice, te sama muška i ženska finala. Još jedan neuspjeli napad, prilika za Osijek da se brzo vrati. Da, išli su Zagrebčanke upravo na ono, i ovo je jako nesmotreno od strane Mare Budić, svaka čast Andreji Šimarina što je preduhitrila tu loptu. Da, Zagrebčanke su išle one dve sekunde iskoristiti na trojni blok i šut Prkačin koja je promašila cijeli gol. Kapetanović. Ali se iskupila Budić, evo sad u najznačajnijim trenucima konačno je sa desno krilo uspjela obraniti šut. Dobra obrana i Marije Milanović. Da, lijepa obrana. Bošnjak na drugoj strani, nekako kao da je ponestalo i snage i hrabrosti da sama završi akciju. Iako je imala da, bolju situaciju zapravo imala nego... Imala je bolju da je mogla i ona i sama do kraja proći, ali evo izabrala je dodavanje na pivotmena. Dragojević pa još jednom Bošnjak i Zirn. Danas na samo dva pogotka u polufinalu je ipak bila tri puta učinkovitija, postigla 6 gola u toj utakmici protiv vaše Rijeke.
Tako je, da, bila je jako raspoložena, dobro, kažem i baš loše odigrali u obrani, ali kažem, kod nje je sad vjerojatno umor, kraj utakmice. Tako da je puno ju pokušavala, puno je bila u nekakvim pokušajima, što sigurno u faulima crpi snagu. Evo sad još jedan šut pod pasivnom. Pod pasivnom igrom i sa igračicom tako, ispred sebe. Ali na svu sreću uspjeli su isforsirati. Neka je iz obrane dirala taj šut. I, kažem, teško je, umorna je, mislim, nema više odraza, snage, skoka. Evo imaju još jedno dodavanje, dva igračice Osijeka. Malo forsira. To sad forsiranje, da, ovo ne znaju, nemaju rješenja, ne znaju kako bi izvele i evo. U posljednjoj smo minuti, u posljednjih 60 sekundi i ovo je vrlo vjerojatno pogodak koji rješava pitanje pobjednika. 23-20, gol koji vjerojatno stavlja točku na ist, postigla je Ana Čagalj, inače njezin drugi na današnjoj utakmici. Da, to je sigurno imaš pola minute, gol koji je potvrdio pobjedu Zagrebačkog sveučilišta, koja se na kraju krajeva nekako i očekivala, nekako smatrali su se blagim favoritima, ali veoma teško izborena, dugo su ih rukometašice Osijeka odoljevale svim pritiscima i kažem samo taj je kraća klupa. I ne samo to, da pače igrale su i puno bolje u prvom poluvremenu. Tako je. Štete što nisu uspjele duže u egalu držati utakmicu. Ma mislim držali su evo do samog kraja 23-21, što je evo pobjeda Zagrebačkog sveučilišta, čestitamo im na naslovu prvakinja Hrvatske u rukometu za ovu godinu, ali stvarno moramo čestitati i sveučilištu iz Osijeka koji je pružio jednu stvarno dobru igru i do samog kraja držao utakmicu iz neizvjesnosti. Definitivno jedna izvrsna utakmica što u konačnici priliči finalu. Najbolje ženske sveučilišne momčadi. Evo, Osjećanke plešu, pjevaju zapravo kao da su one pobjedile i osvojile naslovi. Apsolutno zasluženo jer stvarno su igrale hrabro, igrale dobro na trenutke, puno, puno bolje nego Zagrebčanke, ali kao što ste i rekli, vjerovatno je presudila i ta duža klupa i iskustvo, s obzirom da je puno igračica zapravo se profesionalno bave sa rukometom. Uglavnom 23-21 pobjeđuje sveučilište iz Zagreba, pobjeđuju Osjećanke. Dora Lukić sa 7 pogodaka, definitivno prvo ime zagrebačkog sastava, tu su još Galić i Kapetanović koje su zabile po 3 pogotka, s time da je Kapetanović definitivno davala tempo ovoj utakmici odigravši jednu jako, jako više nego solidnu dionicu gdje je bilo praktički po cijelom terenu i od prve do posljednje minute nije stala. S druge pak strane kod Osjećanki Lidija Bošnjak s 5 pogodaka, Marija Dragojević s 3, Marina Putnik također s 3 kao i Nikolina Jurković. Osjećanke dosta dobre ove na krilu, oba dvije krilne igračice postigle po 3 gola, ali jednostavno nestalo je snage u tim ključnim trenucima, nažalost za Osijek, ali kažem, nemaju za čemu žaliti jer odigrali su jednu hrabru i jako zapravo dobru utakmicu. S ovim smo došli do kraja prvog finala dana. Još jednom hvala Adriani što je bila sa nama, što je dala svoj stručni sud. Bilo mi je drago. Do iduće neke prilike. Hvala lijepo, bilo je meni drago. Evo, ispratili smo žensko finale. Sad idemo na možda ono još zanimljivije, na muško. Evo, želim i nadalje svi koji će to gledati da uživaju u rukometu i za jednom drugom prilikom. Hvala lijepo. Hvala vama, to bi bilo to za sada. Hvala i vama poštovani gledatelji. Ostanite i dalje uz program Sportske televizije jer za nekih 20 minuta nastavljamo sa rukometnim finalima, u ovom slučaju sa finalem u muškoj konkurenciji. Finale koje igraju momčadi Osijeka i Rijeke koje su bile bolje od svojih rivala u polufinalu. To je to za sada, ostanite i dalje uz nas. Za 20 minuta priča ide dalje.